Sjećanja na djetinjstvo u većini nas bude neke lijepe tople uspomene. Nerijetko poželimo vratiti se u dane bezbrižnosti, bez svakodnevnog stresa i svijeta odraslih. Bračni par iz Zagreba s kojim se družila naša Anja Stevović odlučio je zauvijek sačuvati djecu u sebi i živjeti doslovno od igranja. Oni žongliraju, nose klaunovska odijela, izrađuju neobične instrumente i pišu slikovnice. Dobar dan, dobrodošli u naš topli i zabavni dom. Rijetko se može pohvaliti da mu je život postao bajka. No supružnici Margareta i Davor Peršić spletom sretnih životnih okolnosti uspjeli su najavio živjeti svoju najdražu priču iz djetinjstva. Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. I zaljubila sam se u stvari više u Gitu kao cirkusku plesačicu, hodačicu po žici. I tako se nekako dogodilo da njih dvoje pobjegnu i da se sretnu na nekakvom vašaru i naprave priredbu i tako to. A prije 20 godina smo Davor i ja tako pobjegli u Amsterdam, uzeli to što smo imali i krenuli u svoj nekakav život i tamo smo prvi put vidjeli u stvari žongliranje i u stvari se zaljubili. Ostalo je povijest. Već 20 godina ovi simpatični slobodni umjetnici aktivno nastupaju kao klaunovi, žongleri i lakardijaši. Davor je inspiraciju za igru kao životni moto pronašao još u ranom djetinjstvu. Kad sam imao 7-8 godina, najdraža igračka mi je bio jedan ovakav štap koji sam ja imao sebi u jakni i onda bi ga ovako bacao i hvatao. Kao krunu svojih cirkuskih zanimacija napravio je jedinstveni instrument, takozvani kantabas. Njegova osnova je bas na kojem se nalaze 4 žice, a tijelo mu je obična kanta. Od ideje do realizacije prošlo je nekoliko godina. Dijelove za svoj jedinstveni instrument Davor je uglavnom pronašao među otpadom. To je jedan dio kreativnog posla koji mene jako veseli. Kako sad napraviti da činela ide gore, dole, a da je sve skupa obješeno na vrat od basa. Taj dio me mučio, ali to je pozitivno mučenje. Poput slavnog profesora Baltazara razmišljao i dosjetio se. Iskoristio sam najviše dijelove od bicikla. Imam nekakav onaj prenos prednjeg zupčanika na biciklu, on se miče ovako, a ja sam ga okrenuo i onda se miče ovako. Tako je Davor dobio svoj alter ego Magister Ludi Man Band, a Zagreb svog jedinog čovjeka orkestra koji svakodnevno uveseljava prolaznike na nekoliko lokacija u metropoli. U cijelom svijetu ima tek 250 ljudi koji sviraju na sličnom instrumentu, a u Hrvatskoj su tek njih dvojica. I dok suprug na svom kantabasu zabavlja Zagrepčane, njegova bolja polovica izrađuje čudnovate lutke i slikovnice. Lutke smatram poveznicom između svijeta djeteta i svijeta odraslih. I oni su meni kao neka komunikacija između ta dva svijeta koja u stvari ne želim napustiti. Nekako sam shvatila da lutka može sve ono što odrastao čovjek ne može, što znači naći put do dječjeg srca. Brzo su pronašli put i do srca svojih dvojice sinova. Krv očito nije voda, pa njihova djeca kao da su odrasla u cirkusu, već pokazuju zavidnu spretnost. U kvartu nas zovu kao to su ti oni od onih cirkusanata, kao od onih, jer se djeca lijepo penju i to. Već ste shvatili da se u domu obitelji Peršić svakodnevno odvija magija. Tako su se i dotrajali poštanski sandučići pod rukama kreativne magi pretvorili u jedinstveni primjerak putujuće slikovnice, koja će biti predstavljena na sajmu knjige u Frankfurtu. To je priča o dječaku koji nije prepoznao svoje emocije i s tim u vezi se ponašao na jako ružan način prema svojoj okolini, prirodi, roditeljima i prijateljima. I naravno u svakoj priči nešto mu se moralo dogoditi da bi on promijenio svoj pogled na svijet i počeo osluškivati svoje srce. Osluškujući svoje srce, Magi i Davor odlučili su da će cijeli svoj život ostati djeca. Mislim da su svi ljudi u stvari djeca, znaš, samo što se neki drže. Ne smiju pokazati. Don't worry, be happy, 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 yeah.